Glava 19. Breme Egiptu. Gle, Gospod sjedeći na oblaku laku, doći će u Egipat i zatrešće se od njega idoli egipatski. I srce će se rastopiti u Egipćanima. I razdražiću Egipćane jedne na druge, te će vojavati brat na brata i prijatelj na prijatelja, grad na grad, carstvo na carstvo. I nestaće duha Egiptu i namjeru njegovu razbiću. Tada će pitati svoje idole i opsjenare i vraće i gatare. I predaću Egipat u ruke žestokim gospodarima. I ljut će car vladati njima, veli Gospod, Gospod nad vojskama. I nestaće vode iz mora i rijeka će presahnuti i zasušiti se. I rijeke će oteći, opašće i presahnuti potoci egipatski, trska i sita posušit će se. Trava kraj potoka, na ušću potoka i svi usjevi kraj potoka posahnušće i nestaće i propašće. I tužit će ribari i sjetovat će svi koji bacaju udicu i koji razapinju mrežu po vodama, zabrinuće se. I stidjet će se koji rade od tankoga lana i koji tkaju tanko bijelo platno. I nasipi će mu se razvaliti i koji zagrađuju ribnjake, svi će biti žalosna srca. Doista, knezovi su soanski bezumni i savjet mudrih savjetnika faraonovih lud je. Kako možete govoriti faraonu? Ja sam sin mudrih, sin starih careva. Gdje su mudraci tvoji? Neka ti kažu ako znadu što je naumio za Egipat Gospod nad vojskama. Poludješe knezovi soanski, prevariše se knezovi novski, zavedoše Egipat glave plemena njegovih. Gospod je izlio među njih duh prijevaran, te učiniše da posrče Egipat u svim poslovima kao što posrče pijan čovjek bljujući. I neće biti dijela u Egiptu što bi učinila glava ili rep, grana ili sita. Tada će biti Egipćani kao žene. Bojaće se i drktati od ruke Gospoda nad vojskama kad zamahne na njih. I zemlja će ljudina biti strah i trepet Egiptu. Koje se god opomene, prepašće se radi namjere Gospoda nad vojskama, što je naumio suprot njemu. U to će vrijeme biti 5 gradova u zemlji egipatskoj, koji će govoriti jezikom hananskim i zaklinjati se Gospodu nad vojskama. Jedan će se zvati grad Aheres. U to će vrijeme biti oltar Gospodnji usred zemlje egipatske i spomenik Gospodnji na međi njezinoj. I bit će znak i svjedočanstvo Gospodu nad vojskama u zemlji egipatskoj. Kad stanu vikati ka Gospodu od nasilnika, on će im poslati spasitelja i kneza i izbavit će ih. I bit će poznat Gospod Egipćanima i poznaće Egipćani Gospoda u to vrijeme. I služit će mu žrtvama i darima i zavjetovaće zavjete Gospodu i izvršivaće. Tako će Gospod udariti Egipat i udariv iscijelit će, jer će se obratiti ka Gospodu, umolit će mu se i iscijelit će ih. U to će vrijeme biti put iz Egipta u Asirsku i Asirac će ići u Egipat i Egipćanin u Asirsku i služit će Gospodu Egipćani s Asircima. U to će vrijeme Izrael biti treći s Egipćanima i Asircima i bit će blagoslov posred zemlje. Jer će ih blagosloviti Gospod nad vojskama govoreći da je blagosloven moj narod egipatski i asirski, djelo ruku mojih i nasljedstvo moje Izrael.